Pozdrav naši mali i veliki medenjaci. Danas će vam nešto o Uskrsu ispričati teta Ana, teta Mirjam i teta Valentina. Uskrs je najveći blagdan. Vrijeme prije Uskrsa se naziva Korizma. Uskrs pada na prvu nedjelju poslije prvog proljetnog punog mjeseca. Uskršnji zec je simbol plodnosti. Pisanice su simbol života. Česti simboli su zečevi i pilići. Imamo više načina bojanja pisanica, a to su voskom, lukovicom, bojom za jaje i salvetna tehnika. Ja ću vam pročitati nekoliko zanimljivosti kako se Uskrs obilježava u različitim državama svijeta. U Sjevernoj Americi ide se u lov na pisanice koje je sakrio uskršnji zec. Odlazi se na nedjeljnu misu i na uskršnje parade. U Belgiji djeca vjeruju da pisanice donose zvona iz Rima. U Nizozemskoj i Škotskoj se u sumrak pale uskršnje vatre, a dječacima se praši tur da bi se iz njih istjeralo loše ponašanje. U Norveškoj igraju se igre, a u džepovima nose komadiće beskvasnog kruha umotanog u bijelo platno koje u ponoć pojedu. U Finskoj i Švedskoj boje se jaja, a djeca odjevena u vještice skupljaju slatkiše u zamjenu za ukrašene cice mace. U Brazilu na Veliku subotu pune džepove komadićima kvarca koje na Uskrs ostavljaju kod kuće. U Polineziji krste školjke koje na Uskrs vraćaju nazad u more. U Laponiji se igraju snijegom. U Meksiku postavljaju papirnate likove Jude Iškariotskog u kojima je nepripremljen vatromet na ulice. U Bugarskoj i Rumunjskoj na Veliku subotu brašno, sol, kvasac i pisanice stavljaju na prozore. Na uskrsni ponedjeljak od navedenih sastojaka zamije se kruh. Na Lampeduzi na Veliku subotu kući nose cvijet pasjeg zuba koji donosi veselje i ispunjava želje. I u Španjolskoj plutaju splavi s ukrašenim figurama. Također ću vam pročitati par zanimljivosti. Znaš li? Uskrs je prvi klizni blagdan u povijesti. Uskrs uvijek pada između 22. ožujka i 25. travnja. Za čokoladna jaja zasluženi su Europljani. Najveće uskršnje čokoladno jaje napravljeno je u Italiji 2011. godine. Jaje je bilo visoko 10,39 metara i težilo je 7,200 kg. Uskrs je blagdan tijekom kojeg se pojede najviše slatkiša, posebice u Americi. Tijekom Uskrsa diljem Amerike proda se više od 90 milijuna čokoladnih zečeva i čak 91,4 bilijuna čokoladnih jaja. Šunku jedemo u čast babilonskog boga Tamuza. Prva priča o zecu, kasnije nazvanom Easter Bunny, objavljena je 1680. godine, 17. stoljeća.